Poštovani gledatelji, moj današnji gost je književnik Mladen Jurčić sa njovom knjigom Prekrasnih korica, jedan od nikojih. Kad govorim o ovom kolegi, onda sam obično ljut. On je zapravo sjajan književnik i pjesnik i prozaik, a tako malo poznat u javnosti. Samo zatajan je, ali nitko se, ko bi možda trebao, ne brine oko promocije njegovih dijela, da ga se pusti u javnost, da se upozori ta javnost, pa i kršćanska, da budemo otvoreni, crkvena naša, da postoji jedan književnik koji cijeli svoj radni vijek bavi se isključivo temama vezanim za crkvu, odnosno za kristološkim temama u užem i u širem smislu. Pa ću ja pročitati par riječi. Mladen Jurčić je rođen 1951. u Zagrebu, gdje je pohađao osnovnu i srednju školu te završio filozofski fakultet, smjer anglistika i filozofija, stekavši stručni naziv profesora engleskog jezika, književnosti i filozofije. Poslije diplomiranja predavao je u više osnovnih i srednjih škola u Zagrebu i okolici, a poslije toga radio je kao urednik u izdavačkim kućama Spektar, Alfa i u Hrvatskom književnom društvu Svetog Jeronima. Član je društva Hrvatskih književnika, a do umirovljenja 2016. bio je i član Hrvatske udruge samostalnih umjetnika. Piše romane, priče, pjesme, drame i eseje, a do sad je objavio 10 knjiga, 2 romana, zbirku eseja, 2 zbirke priča, 5 zbirki pjesama i k tome i 2 drame. Osim toga, književna objavljivao je i članke u časopisima kao što su Nova Istra, Republika, književna Rijeka, Marulić, Kačić i drugima, te u tjednicima i novinama. I tako dalje. Zastupljen antologijama kao što je Boždara Petrača, to je Krist u hrvatskoj književnosti, Jurija Lončarevića, Leonida Talaja iz Ukrajine. Dakle, uglavnom vrlo aktivan i djelatan književnik na polju naše hrvatske katoličke književnosti, a tako relativno malo poznat. Mladene, malo sam možda pretjerao, ali zapravo doista sam ljut kada razgovaram o tom književnom dijelu, jer se poznajemo, pa se usuđujem to kazati, da si dobar književnik, raznovrstan si. Sve si što si napisao, dobro je. A opet nekako ta promidžba, kako kažu, ili danas vele PR, je li tako? Nekako da nam je svima potreban, a mi književnici znamo napisati, ali za PR neki su rođeni, ja znam iz društva književnika, a neki nisu rođeni niko. Evo, tebi se možda posrećilo, evo sada, da imaš dobrog nakladnika i jednu knjigu koja je fantastična. Ajde, kaže da malo ponovimo gradivo, kako se kaže. Može. Kako je tekao tvoj književni život od početaka pa do ove knjige? Da. Najprije hvala vam na lijepim riječima. Jako mi je drago da se opet vidimo baš u vašoj emisiji, koja je za mene, mogu reći, neprocjenjiva u našem kultu. Upravo zato što se bavi prvo duhovnim stvarima, a drugo što u njoj sudjeluju možda neki manje poznati, ali nikako manje vrijedni umjetnici, pisci, ne znam. To mi je jako drago. A moji početci, ne znamo dakle bi počeo. Ja sam već od malih nogu sam volio čitati jako. Volio sam, recimo, odgajan sam u vjerskom duhu i puno sam počeo čitati. Sad se nešto zanimljivo, kad ovako unatrag razmišljam, stvorilo se nešto. Ja sam i pod utjecajem obitelji i mene je vrlo zanimalo. Rano sam počeo Novi Zavjet, te onda neke i dječje priče iz ondašnjih časopisa ovoga crkvenih. Ali uz Novi Zavjet i Bibliju, koja je bila strašno draga, napeta i ono, puna događanja, ali i puna duhovnosti, čitao sam Karla Maja, Žil Verna, sve ono što mladi čitao. Poslije sam onda počeo i ove i ovoga pjesnike i pisce Faulknera, Baudelaire, Valerija, ja ne znam, Dantea, ali i krimiće, vrlo interesantne, recimo Chandlera, ovoga Hameta i tako dalje, Simenona naročito.
I to sve kada je padalo, ja ne znam, jedan veliki rezervor, jedan veliki spremnik gdje se sve to miješalo. Nekako izmiješalo i stopilo. I ja sam uvijek, kažem, čitao od malih nogu i vjeronauk me je jako interesirao. Onda smo na vjeronauku i filmove, one diapozitive gledali o misijama, ovima, onima. Na tavanu svojih teta sam našao stare brojeve Anđela Čuvara. Jako, jako dobrog, baš za djecu i za ovoga mlade časopisa. Ondašnji, to bi bilo dobro kao neku knjigu izdat sada ponovo pretisnuto. To je neprocjenjivo bilo. Tamo ste imali i poučne priče, i priče o Kristu, priče o svecima, o velikim ljudima, ali i napete priče u nastavcima pustolovne, o misijama u Africi, o lovcima u Africi, stripova. Onda ja se jako sjećam da su mi se dopalo, ne znam koji je to pisac naš, mislim da je svećenik, pisao je o patuljcima dva brata Cujo i Piplić, tako su se ovoga zvali. To su bile jako smiješne i duhovite, dirljive avanture. Tako da se opet to stopilo kod mene sve. I u mojem duhovnom traženju je to oduvijek postojalo na vrlo razne načine koji su zapravo bili izraz jedne te iste čežnje, jednog te istog traženja. Tako ali divno obrazovanje, engleski, filozofija, dakle preko engleskog jezika se ušao u vrhove svjetske književnosti. Da, kasnije sam i u srednjoj školi, na fakultetu pogotovo, gdje sam imao engleski kao prvi predmet, kako onda bio i filozofiju kao drugi. Onda je još došla filozofija, ali meni sve to je djelovalo nekako kao prirodni nastavci. Sve sam to upotrebljavao za svoje vlastito ovoga traženje, kao hranu. I kad sam počeo pisati, to se nekako počelo manifestirati na različite načine, ali isto traženje, ista čežnja za onostranim, za smislom života, za nečim dubljim, osjećajnim, vrijednim od našeg pukog postojanja, za onim najboljim. I to se ogleda u mojem pisanju koje je postalo prilično raznovrsno. Ja sam pisao od nekih vjerskih razmišljanja i religioznih eseja preko pjesama do romana, do fantastičnih priča. Evo, u ovoj najnovijoj mojoj knjizi su priče fantastičnog i znanstveno-fantastičnog žanra. Često su me pitali kako to, kako ja tako. To je meni bilo normalno. Ja sam od uvijek to svoje traženje za nečim višim, za nečim, doživljavao kao neku svoju duboku čežnju koja ima puno ogranaka, jako se grana, a na kraju se sve to skuplja u jednu jedinu čežnju za onu stranu. Ako smijem kazati, vodio si bitku za smisao. Tako je. Ova, recimo, bitka za ja sam smisao, tako da, to je zbirka mojih razmišljanja, eseja o smislu života. Tu sam rekao sve ono što mislim. Ima i filozofije, pomalo ima i svega. Međutim, to je bit onih mojih razmišljanja gdje kažem da isto tako na više načina dolazimo. Zapravo sve što mi tražimo, za čim čeznemo, pardon, je zapravo traganje za najvišim bićem koje nam to sve omogućuje, koje nas neprestano poziva, koje ali nam mladine, je svjetlo i cilj. Mi pripadamo tom generaciju posle Vatikanskog sabora. Dakle, to je djelatnost intelektualaca, laika kojima je data zadaća da upravo tako se aktiviraju. I ti si jedan od vodećih književnika koji je tim putem krenuo. Da, i to je vrlo dobro da je poslije tog sabora su se javili ne samo kod nas, nego svugdje vrlo dobri mislioci, vrlo dobri koji su zbilja pokrenuli to
pitanje opće ljudskog, dakle u životima svih nas i u crkvi i izvan crkve i svugdje, toga traženja Boga, traženja višega. Kažem, tako sam ja počeo najprije s ovim, onda sam počeo pisati pjesme sasvim spontano, jer to je opet ono duboko gledanje u sebe i traženje najboljeg izraza, kao što je recimo u crkvi i u vjeri traženje najboljeg ponašanja, najboljeg životnog puta. Zato imamo ispovjed, pričest gdje se čistimo, crkvu gdje molimo, ali zapravo to činimo na puno načina, na svaki način u našem biću. Tako sam ja počeo pjesmama. Isto traženje kroz poeziju, koja je najčistiji izraz ljudski, osim molitve, to je najčistiji, morate tražiti točno odgovarajuće riječi, vrlo strpljivo, sa velikom ljubavlju. Tako da je poezija bila još jedan izraz tog mojeg traženja, koje se završavalo uvijek najvišim ovoga. Ali to se pomalo heideggerovski zbijao, hermetizirao u kuću bitka svoju. Da, pa da, to ste dobro rekli. To je sve jedna kuća bitka i naša sveopća, ali i od svakog pojedinca. Kao jedan veliki grad gdje imate, ali vi imate svoju kuću, morate u tom gradu imati, urediti, mora vam biti udobno. Tako sam ja tim svojim traženjima i recimo traženje ljubavi. Pravo ljubav, koje je zapravo najteže naći, gdje nađete biće koje potpuno dajete se, primate, zajedno sve to brusite, pojačavate i tako dalje. To mi se je isto posrećilo. Ja sam tražio neku posebnu osobu, nikad se nisam zadovoljavao nekakvim avanturicama, nekakvim beskorisnim lutanjima, nego sam baš tražio i evo našao sam. Našao sam i već 45 godina mi zajedno sve to... I to je Božji blagoslov i Božja intervencija. Ja mislim da je to apsolutno Božji blagoslov i Božja intervencija. Bog će vam uvijek pomoći, ali ako vi sami to želite i ako vidi da je vama jako stalo do nečega. Da, dakle, poznajemo se dugo. Dakle, počeo si davno. Sad negdje smo pri kraju, rekli bismo, suma. Da. Do koje si sada, na kojoj se razini spoznaje sada? Šta bi mogao kazati? Gdje si? Da. Ili još uvijek tražiš smisao? Pa ne, ja sam našao svoj smisao. Ova zadnja moja knjiga je, to su, kažem, fantastične priče. Otkud sad si otišao, šta te ponuklo da odlaziš u tu sferu? Pa, to je intelektualno, svakako izazovno. Da. Pa mene od uvijek su interesirali ti žanrovi, kao što sam rekao, krimić, a i znanstvena fantastika i fantastika. To nisu samo, ne znam, kao u nekim slabijim knjigama i filmama, borbe nekakvih svemirskih brodova, ovo, ono, pa napadaju, ovi napadaju van, izvan zemaljci. Mene je zapravo najviše interesirala tema o tim, što sad i znanstvenici proučavaju, o toj više dimenzionalnosti. Mogli bismo reći da je i čovjek više dimenzionalno biće svakako i da postoji tih više dimenzija. Čim smo se mi u duhu pročistili, čim smo nešto spoznali, dospjeli smo na neku višu razinu, možemo reći u neku višu dimenziju. To ja pokušavam u svojoj najnovijoj knjizi iskazati pričama. Interesantnim pričama, naime... Lijepim jezikom. Da, i lijepim jezikom, i zanimljivim događanjima koje uvijek imaju veze sa duhovnim traženjima. U pogovoru citiram, i sad mi pada na pamet što je rekao poznati režiser Jean-Luc Godard. Na početku s njegovog filma Alphaville, njegov glavni protagonist koji isto doživljava svakakve zgode u budućem svijetu, tako kaže,
obraća se izravno gledalcima i kaže stvarnost je previše složena za usmeno kazivanje, a legenda joj daje takav oblik da može u svijet. Dakle, sva naša stvarnost, ta naša traženja, naše nevolje, naše sreće, sve je to previše složeno da bismo mi to u tančine. Trebali bismo jako dugo razmišljati kad bismo mi baš sve svoje želje, sve svoje i zapreke i sve što smo postigli želje, ali kroz određene legende, to jest kroz, kako on kaže, kroz priče, mi to možemo prikazati i to može u svijet. Tako se zanima pitanje, može li se Sveto pismo na taj način tumačiti ili smije li se? Može. Do koje granice smijemo koristiti licenciju, poetiku, pjesničku slobodu? Pa gledajte, to je zanimljivo pitanje, ali kažem, ja sam tražio uvijek Boga, čitao sam ovoga Novi Zavjet od najranije dobi, od kad sam počeo čitati, i mislim da je da Bog koji vidi da ga mi tražimo, konačno on je, ako možemo reći da je Bog svjestan, onda je bio svjestan da mi to ne možemo. Nikako ne možemo spasiti. Koliko god se ovoga trudili, mi to ne možemo. I šta se onda događa? On šalje svojeg sina, koji je čovjek, pravi Bog, ali i pravi čovjek. I njega možemo mnogo lakše shvatiti. I on nam objašnjava, kroz njega smo shvatili more stvari koje inače ne bismo. Konačno i u Bibliji piše Boga niko nikad ne vidje, da nam Krist čovjek, on nam ga objavi. Zato možemo, i šta se onda dalje događa? Nastaje Novi Zavjet, koji je knjiga najdublja i za meditiranje i za spoznaju. Recimo, veliki, jedan od svetaca i pisaca koja najviše volim, sveti Ignacije Loyola, ima svoje one poznate duhovne vježbe, i šta on savjetuje? To me zanima. To sam čuo, ali nisam, nudili su mi, nisam se usudio ići na te vježbe. Da, sada on zamišlja, to je fenomenalno, gotovo anticipira film, ili ne znam, da se mi opustimo i da zamislimo scenu, sliku, ali kao da smo u njoj iz Novog Zavjeta. Bilo koju, ja sam često razmišljao, ja sam se često meditirao onaj kad Isus stoji u lađici i propovjeda. A on je rekao, pokušajmo čuti šta on govori, jer svi dobro poznajemo. Ali ne samo to, pokušajmo osjetiti mirise, miris mora, povjetarca, ako je negdje drugi. Pokušajmo se potpuno prebaciti u tu, danas bi mi rekli, dimenziju. On još nije znao za tu riječ, vjerojatno, ali meditacija je isto baš naše malih ljudi kroz tu njegovu. Mi ulazimo točno u Novi Zavjet, u pojedine prizore i tako dalje. Ja mislim da je, ako vjerujemo, i ako cijenimo, poštujemo, naravno poštovati je mala riječ, i ako ljubimo Krista, da smijemo se služiti za našu korist u meditaciju, na svaki način primjenjivati na sebe, primjenjivati na druge, na naše ponašanje, na naš život, od ponašanja s drugima na cijeli život. Ali znaš, u Bibliji uvijek mene, kao vjernika zbunjenih, kao ih čitam, prispodobe. Da. Ne znam se objasniti o Joni, recimo, prispodobu. Da, da. Osim simbolično, ali realno, to je kao znanstvena fantastika. Je, u Bibliji ima mnogo toga što je fantastika, a to je i ta biblijska židovska fantastika je bila odavno poznata. Još u srednjem, oni su imali
i onoga ovoga golema koji je postao naš Frankenstein. Oni su uvijek spajali na vrlo smijeli, na vrlo smijeli način, na vrlo hrabar način te svoje vjerske i te fantastične legendarne ovoga. A kad spominjete Jonu, to je vrlo jedan simpatičan čovjek i nama blizak kakav god bio, jer on se uplaši ići tamo kamo je trebao, šta ću ja tamo, mene će tamo, ko zna šta, ne idem ja. Da, on i onda da. Ustaje rano, ujutro sad me niko ne vidi, sad ja idem i pobjegne na ovoga brod. To je apsurdno zapravo pred Bogom bježati, ali je to i simpatično. To je, mi i sebe možemo vidjeti. To mi je zadaća preteška, šta ću ja to, idem ja pobjeći, bavit ću se nečim ovoga drugim. Tu je da, u toj knjizi je spojena ta nekakva vrlo, vrlo intiman odnos i čitatelja prema Joni i smušeni, kažem danas bi rekli, egzistencijalni odnos njegov prema služenju Bogu, životu uopće. Da, to bi mogla biti, ali pazite, on dolazi tamo gdje treba i o braća. Da. Ljude, znači on djeluje iz tog svojeg malog, nekako rekli bismo sitnog, bliskom svakom od nas straha i bijega, on odjednom postaje prorok koji zbilja obraća. Ali šta se onda dalje događa? Opet postaje čovjek, zaspi, ja ne znam po čim, pod smokvom i sve koja se osuva, onda on se počne užasno žaliti, pa šta je to, kakav je to način, ta lijepa smokva je, i onda mu Bog kaže, vidiš, tebi je žao drve, a nije ti bilo žao. Bog se ne ljuti na njega, nego ga kao otac mu se obraća i kad ga kažnjava, to je opet kao otac. To je vrlo zanimljiv baš i onin lik i odnos između Jone i Boga. Mladen, ti kao s velikim iskustvom i znanjem, se slažeš da je Biblija zapravo književno djelo? Da, da, to je i književno djelo. Pa pazite, ovoga Novi Zavjet je knjiga najduhovnija koju mi znam, a jedno od najboljih književnih djela. Isto tako pisac kojeg ja najviše cijenim kao pisca, koji je zbilja užasno iskren, i kad o sebi govori, i kad govori o drugima i o vjeri, o čim hoćete, to je Sveti Pavao. On, njegove poslanice spadaju u sam vrh svjetske književnosti. A ujedno je to i jedno od najpoticajnijih, jeli, da kažem, književnosti ili koje uopće možete pročitati. Ali za mene knjiga o Jobu je savršeno dramsko djelo. Je. Sve što treba. Da, ali pazite, knjiga o Jobu je jedina knjiga koja je se smatra kao umjetničko djelo, ne baš kao roman. To imate postavljeno jedno pitanje. Ono je drama jedna. Da, nigdje se ne inzistira, to su primijetili već prije istraživanja, nigdje se ne inzistira da je Job uopće židov, kao što se u svakoj biblijskoj knjigi. On je naprosto čovjek. Sve čovjek, onaj kraj gdje on živi nije ni u Palestini, ni negdje to je prikaz čovjeka naprosto stoika koji je nepokolebljiv u nevoljama i u, makar su neki zamjerali kraju. Malo kraj je malo, on dobije novu ženu, novu djecu, novu stoku i sad jedan pitao kritičar pametan, dobro, dobio je novu ženu, novu djecu. A njemu nije ni malo žao za onom prijašnjom ženom, za prijašnjom djecu, nisu li mu oni nezamjenjivi. Jer kad mi imamo dugo godina, ako što imamo ženu i djecu, oni nam postoje, kad ih izgubimo, mi smo devastirani. Nećemo se tako brzo, jeli. Ali neko vam kaže, evo vam novu ženu i novu djecu ćete sad imati. Eh, dobro, to je. Tako da se to na tu knjigu gleda jedino, kao jedinu u Bibliji, kao na ondašnji neki poučni roman koji ne zahtijeva da vjerujemo možda u istinu. To je jedina takva knjiga. A je li Ezekijelova vizija zapravo znanstvena fantastika? To svakako ima. Kažem,
Ja ne znam da li su u Bibliji zapravo izmislili fantastiku tu. Jer šta je fantastika? Fantastika je zapravo jedan vid našeg traženja. Kao što sam na početku rekao, to nisu samo kao što danas razumijem svemirski brodovi koji napadaju i među sobom se uništavaju. To je ljudsko traženje. I ljudsko traženje traži legende, traži razumljiv izraz kroz koji će se. Mi tražimo u sebi nove svijetove koje još ne poznamo. Tako su tražili i oni. I Božjim nadahnućem su postigli ovo što su postigli, rekli su što su rekli. Uzmimo recimo Apokalipsu koja je najsličnija u najbliža našem vremenu, a opet najsličnija proročkim knjigama. Tu isto imate takve stvari. Imate ratova, imate sukoba, imate vrlo konkretnih pojava, opisa koje mi danas začudno bolje razumijemo nego što je i taj pisac. Ti veliki ratovi, eksplozije gradova. Jedan veliki grad pukne na tri dijela. Da. To je bilo nezamislivo u njegovo vrijeme. Kad su Rimljani najgore opsjedali, oni su opsjedali mjesecima. Oni su gađali mjesecima su stali oko grada. Kad su ovi izgladnjeli, onda su se predali. Apsolutno nema pojma da neki grad pukne na tri dijela, da nestane u plamenu. Danas mi to ovoga znamo. Znači, Bog ih je, po mom mišljenju, posebno inspirirao. A kad ste inspirirani, kad ste nadahnuti, vi onda možete sve. To ima u puno manjoj mjeri nego u Bibliji. Ali to ima i kod velikih pisaca. Neke njihove knjige i danas čitamo s velikim čuđenjem šta su oni sve ovoga shvatili, do čega su oni došli, gdje bi mi tek danas to u potpunosti shvaćamo. Imamo recimo čak Orwella, ono njegovu poznatu 1984. On je malo on je to po Sovjetskom savezu, ali to daleko nadilazi Sovjetski savez. I mnogi kritičari su primijetili da je to danas aktualnije nego onda. Jer danas imamo još gorih stvari nego što su bilo u Sovjetskom ovoga. I još gorih ideologija o kojim ondašnji Rusi, kakvi god bili, nisu mogli ni sanjati. Kad bi im vi ovoga pričali da danas tako i tako misle, oni bi se snebili. Pa kak čovjek može tako razmišljati? A imali su logore, imali su svoje. Dakle, ne znam, po mom mišljenju to je vrlo, to je jedna od onih tajanstvenih stvari koje umjetnost i ljudsko nadahnuće sadrži. Naprosto uzletite i možete sve, a ako se pouzdajete u Boga i ako odrekete... To je temelj. Tako. Da, da. Čim gubiš pouzdanje u Boga, na skliskom si terenu, na ledu, a ne znaš... Tako je. A ako ga dobijete, obratno se događa. Onda se nešto u vama rastvara, da opet kažem, dimenzija o kojoj sami niste slutili. Pogledajte velike obraćenike koji su napisali dosta dijela. Oni su sami pišu da su bili apsolutno prazni, ništa nisu shvaćali, rugali su se tome. Danas vide koliko su bili tupi da su se mogli, te njihove poruge su bile krajnje tu koje i jesu. Sve poruge tih nazovi ateista su zapravo velike gluposti. To uopće ne stoji. Jeli, a on, čak je veliki filozof Schopenhauer to isto rekao i rekao je da on ne može vjerovati u Boga, rado bi povjerovao, ali on je najveći kršćanin koji postoji i ljudima bi se trebalo upravo tupiti, ucjepljivati u ljude kršćanski moral, jer to je ono najljepše i najbolje i jedino čuva ljude od uništenja. Tako da je to, i meni su isto osobno uvijek bili, kako god, od kakvih god profesora dolazili, nekakve pošalice, ruganja. To apsolutno je nemoguće. Ispadate glupi, blesavi. I svi opraćenici koji su bili možda ovoga takvi, pa još gori, pričaju onome što se u njima rastvorilo,
o čemu nisu mogli ni sanjati, ni slutiti. Dobili su kao da su u neku drugu dimenziju, opet kažemo, ili na neku višu razinu ovoga dospjeli. Otvorili su se cijeli svjetovi, postali su bolji ljudi, otvorio se cijeli njihov senzibilitet i tako dalje. Ja mislim da je u tome nešto... Koje su dimenzijama? Konačno je Einstein je o tim... Da, je. I to je danas vrlo zanimljivo, kažem, jer to čovjek osjeća na neki način u sebi. Ali ono što ste pitali na početku u mojim knjigama, da, to je, počeo sam s ovom bitkom za smisao, s pjesama. A posebno mi je draga susreti s Kristom. To je ono o čemu sam pričao. Upravi trenutak, a? Da, upravi trenutak, jako ovoga dobra biblioteka je bila. To je isto niz priča o jednostavnim ljudima, i jednostavnim i ne tako jednostavnim, o ljudima onog doba koji u jednom vrlo konkretnom trenutku iz Evanđelja sretnu Krista i odnose se prema njemu, razmišljaju o njemu. Tu su recimo apostoli, ali i oni potpuno ljudi onoga doba koji nisu nikakvi ni filozofi ni učenici. I tu je recimo interesantan lik Šimuna Cirenskog, jedan od najzanimljivijih ovoga likova, što ni apostoli nisu, nije im bila dana takva čast i nikome ko njemu da ponese križ. Sam križ Isusov da on ponese. To niko osim Isusa drugi nosi križ, osim njega. I sad on je bio običan čovjek koji se je vraćao iz polja. I sad njemu da kažem šta je ovo, šta je to. I onda on gleda čovjeka koji je nosio taj križ i poslije duboko razmišlja i čuje o njemu. I naravno se onda njemu pričini da je on u jednom času svojeg života, da kažemo, ni kriv, ni dužan, upao u najveću tajnu dok se umoran vraćao s polja, šta može biti prirodnije ovo svjetskije, nekad se neko umoran vraća s polja pa znojan ili misli kako će se naći. I upadne u dimenziju, u najveću tajnu ljudskog postojanja. I Sinu Božjem pomaže nositi križ. To je ono o čemu smo pričali mi ljudi, puno toga ne znamo i ne svačamo, ali možemo se samo tako uzdignuti, poboljšati i kao umjetnici i kao ljudi, da naprosto prihvatimo tu višu dimenziju, taj smisao svijeta i onda da se u skladu s njim. Jeli. Tako je ova moja zadnja knjiga. Tu ima svega. Ima i horora. Zašto jedan od nikojih? Zašto se tu sintagmu upotrebio? Prosti? Pa to je po jednoj priči. Sad da ne odajem sadržaj, ako neki budu čitali, to je baš važno za rasplet. Isto o prodoru jednog čovjeka pošalju ga znanstvenici u jednu u neku drugu dimenziju da nešto obavi, ali mu neće reći zašto njega, kad on je običan čovjek, ni znanstvenik, ni kako. On je jedini sposoban to napraviti i jedini je jer u tu dimenziju ne može inače niko živ prodrijeti, samo on može. Oni su sretni da su ga našli, on ne razumije zašto, to je običan čovjek. Sad to ne bi otkrivao, ali on je taj jedinstveni koji tu ima, kažem, u ovom i horora i svega. Ja sam... Bravo. Ja sam nastojao biti raznovrstan, ali sve sjediniti u jedno traženje koje je kod mene uvijek nazočno. Uvijek je tu onog najvišeg, onog najdubljeg. Evo pa nekog, ako nekoga interesira, ja bih samo spomenuo to vrlo dobro izdavačko poduzeće, vrlo agilno, koje se zove Bijakova. Negdje sam čuo, ne Bijakova, nego Bijakova, negdje sam čuo da je to izvorni
izgovor ljudi onoga kraja, nisam siguran. Međutim, zove se Bijakova. Možemo u internetu upisati samo Bijakova, D.O.O. ili ne šta. I dobit ćemo njihovu vrlo lijepu web stranicu gdje su i moje i ova moja knjiga s opisom o čemu je sve. I ove moje pjesme koje sam prije toga izdao. Još mnogo, mnogo dobrih knjiga. I iz hrvatske povijesti, bliže, dalje. Zbilje vrlo interesantne koje se ne mogu negdje drugdje nabaviti. Mladene, šta misliš o sadašnjem trenutku hrvatske književnosti kršćanskog nadahnuća? Ili uspijaš pratiti? Pored svih svojih obaveza prevodilačkih, naravno. Pa uspijevam pratiti one koje sam prije pratio, koje su i moji prijatelji i koji su bio od novih ima isto jako dobro, ali ova ostala naša knjiga mi se baš ne sviđa jako, ne znam. Baš sam čitao neke pjesme, neću spominjati imena koje su jako hvaljene dobijali. Meni je to bez veze, onda ima onih što je najgore kod jednog pisca. Ja sam mislio da je to danas nadiđeno, da je to bilo u 70. godinama i tako. Ima naprosto prostota koje se smatraju umjetnošću. I kad vidim da neko psuje u pjesmi danas, dobro, i prije je to bilo, ali kažem, u 70-ima je to bilo nešto stvarno protesta, novo. Da, protest, ovo, ono. A danas to ne znači ništa, nego je samo vulgarno, prosto, bedasto. Kažem, to mi se ne sviđa. A inače ima od ovih naših prijašnjih... Živi književnost. Da, živi. Recimo Josip Sanko Rabar. O da. Boris Biletić je naš vrsni pit i tako dalje, ali od ovih novih, ne znam, a pogotovo ne pratim ove, to sam zapostavio, ja sam jako zaposlen, ovu našu ostalu književnost izvan tih krugova, ali nisam primijetio nešto posebno. Mladene, živimo u jednom dekristijaniziranom vremenu. Evropa sve više se dekristijanizira ili paganizira, kako bi se reklo. Kako ti to osjećaš kao književnik? Pa to osjećam kao vrlo loše. To me ljuti, to me vrlo žalosti. Ali se onda uvijek podsjećam da su mi da u nekom post-kršćanskoj, ja ne znam, de-kristijanizirati se nas. Ali zaboravljamo da su apostoli živjeli u predkršćanskoj, da je to zapravo ista stvar. I ako ste pravi kršćani, vi zapravo uvijek živite u društvu koje nije dovoljno kršćansko. Vjerojatno da ste živjeli u srednjem vijeku, tamo biste vidjeli mnoge razbojnike, mnoge podmukle, mnoge te vladare koje su činili strašne stvari, a išli su u crkvu i čak crkva ih je krunila, mnoge licemjere. Tako da na neki način to me tješi. Uvijek živite u nekršćanskom svijetu ili pred ili post ili kako se to naziva. Ako sami niste kršćani i ako ne širite oko sebe. A ako jeste, onda i odmah stupate u kontakt nekako sa takvim ljudima. Evo, ja sam inače vrlo povučen. Ja ne bi nikad izdao ni jednu knjigu. Kad sam otišao kom izdavaču sa svim knjigama, uvijek ono, čekajte, pa nije nikad niti stizao odgovor. Ali onda sam došao, recimo, to je HKD gdje je bio profesor Grgec koji je bio. Tamo sam odmah našao i prijatelje i razumijevanje. Tamo su, ja ne znam da li su ovi prije urednici čitali to što ste im donijeli, to je neki mladac donio. Oni su sve pročitali, vidjeli, razumijeli, vidjeli su da ako već nisam, ne znam što, da barem obećavam. I tako, mislim da je to velika stvar. A ovdje
da, to što ste rekli je vrlo loše što mi živimo u takvom svijetu u kojem čak zabranjuju, ne gledaju dobro na kršćanstvo. Ali ima nešto pozitivno u tome, barem po mene. Kad vi vidite one koji su najviše protiv toga, koji hoće svoju apsurdnu ideologiju istaknuti, onda je to tako smiješno i apsurdno i tupo i ovoga glupo. To je najgluplja ideologija valjda u povijesti koja je bila. I onda vidite, takvi ljudi nemaju nikakve šanse, da vam oni nemaju šta reći, ne da vas ne mogu obogatiti, nego vas mogu naprosto da vam se zavrti u glavi o takvoj gluposti. I onda se vraćate onom starom, imate neku potvrdu, koliko god bio takav svijet tragičan, ali barem vam daje neku potvrdu da je ono u vašem senzibilitetu, najdublje traženje ljubavi višega, da je ono pravo. Svačam, ti se, ste mi rekao, Tertulijan je rekao, dok sam ja živ, dotle kršćanstvo postoji, neće propasti. Međutim, sa dekristijanizacijom ide i depopulacija domicilnog evropskog pučanstva i dolazak neke nove civilizacije, nove vjere, novog svjetonazora. I mi živimo u tom vremenu. I to promatramo pred našim očima. Što bi rekao Gorbačov, proces pašol. Da, da. Međutim, pitanje je sad koliko će to trajati. Da. Jer sve... I kojim će rezultatima završiti. Da, i kojim će rezultatima završiti, ali vidimo da se ljudi i vani i svugdje počinju buniti protiv toga. Najprije se ovima se nekim antikršćanskim idejama ovoga groznima smiju i rugaju na YouTube-u, na internetu. Strašno. Trebate vidjeti. A već su počele prave pobune u pojedinim državama. U Švedskoj, u Engleskoj, gdje se više ne može taj priliv izdržati. Ja mislim da će se to, možda sam preveliki optimist, vremenom će se srediti. Ma ja sam, moram kazati, upadamo reći isto optimista, gledaj, imaš koncerte kao primjer destrukcije mladih ljudi kroz glazbu, duhovnog habitusa, ali onda imaš nekakve tisuće i tisuće oko nekih promiskuitetnih osoba i caj, ali se pojavi naša televizija, ima koncerte gdje se skupi 50 tisuća mladih ljudi i mole i pokorni su i disciplinirani i drugi koncerti, jeli, gdje je sve u najboljem i kršćanskom redu ispovijeda se. I to je ta Hrvatska kojoj pripada budućnost. Tako je, da. To je uvijek u takvim vremenima je to najvažnije. Ostati kod svojih uvjerenja, kod svojih čežnji, kod svojih nastojanja. Ja ne bih htio biti starac kojim popuje, ali mi je drago kad i mlade koji slijede na svoj način pozitivne vrijednosti kršćanstva i to u Kristu ljubav, poštovanje, vjera, ne ukradi, ne ubi, ne sagrije, bludo i tako dalje. Da, tako je. Upravo mladi to prepoznaju jer i oni to imaju u sebi. A izazovi su strašni. Da, da, jesu. Ali oni isto, mnogi od njih čeznu to kanalizirati i ostvariti svečešnje, a ne znaju kako niti. Recimo, na internetu se jedna jako interesantna pojava uza svih nekakve budalaštine, što imate upravo mladih, nekoliko mladih se je strašno profiliralo, koje to izvanredno kritiziraju, rugaju se tome, daju svoje gledište na to koje je potpuno suprotno. I njih prate strašno mnogo ovoga. Oni su gotovo reporteri. Njima ne daju na ove službene ovoga televizije, ali oni su najbolji novinari za koje ja znam danas. Najoštriji, tako da se sve se to sređuje. Ja nikad ne gubim vjeru u onu najdublju čežnju, u Božji plan i u našu i u Boga koji je ljubav i koji je u nas usadio tu ovoga ljubav kojem njega ovoga tražimo. Ja mislim da je to neuništivo. Znate, nemo kraju. Evo, dobra je knjiga. Je li si time, što kažu u Dalmatici, štacun zatvorio, pa, zaključao ili još ima ideja i planova? Ne, ima još ideja. Imam još jedan isto tako fantastični roman, što bi ga želio. A onda ima ono
što sam prije govorio, što ste vi govorili prije, kad se nije moglo objavljivati neke stvari da. U moje mladosti, kad nije, to se moglo recimo u Maruliću, u vjerskim novinama i tako dalje. Tamo imam niz eseja koji su onda čak sada su ljudi... aktualni, jel? Da, da, i koje su ljudi čak su i telefonirali i nazivali, rekli da im se sviđaju. Još to bi trebao, ima tih mojih prijašnjih. Ja sam prije isto tako puno pisao, a relativno malo sam objavio toga. Tako da ne znam šta će mi uspjeti. Ja bih volio sve to donijeti na vidjelo. Šta Bog dade, idemo kraju ili kako je rekao Stjepan Radić, ako budemo živi, da. Svašta će biti Mladene. Lijepo smo i brzo završili ovaj razgovor. Dao Bog još ovakvih knjiga. Još smo u snazi, ne damo se, ali uz Božju pomoć. I nadamo se sudjelovanju u vašoj krasnoj, nemojte se zacrveniti, ali stvarno neprocjenjivoj emisiji u ovom trenutku. Pa hvala lijepa, kompliment nikad ne šteti, on me samo stimulira, ali molimo Boga da dođe netko ko će poput mene s entuzijazmom raditi ovu emisiju. Mladene, još jednom velika hvala na sudjelovanju u emisiji Susret u riječi. Hvala vama.